multimedija i web portal radiobjelopolje.me. U prvoj ovogodišnjoj emisiji o mjesnim zajednicama predstavit ćemo mjesnu zajednicu u Potkreci, a moj gost tim povodom je predsjednik savjeta te mjesne zajednice, gospodin Dževad Omerović. Dževade, dobar dan i vama i prije svega srećna vam nova godina i nadam se da ćemo se u ovoj češće sretati nego što je to bio slučaj u godinu iza nama. Dobar dan, hvala također. Pa evo, prvi put ste u ovom serijalu, dakle govorimo o mjesnoj zajednici Potkreci, pa da nam na početku kažete koja naselja čine vašu mjesnu zajednicu i koliko je stanovnika? Kao prvo želim da se zahvalim na pozivu. Mjesna zajednica Potkreci osnovana je 2007. godine, prethodni mandat, dva mandata, bio je predsjednik, što treba napomenuti kao i predvodnike, bio je predsjednik Zajem Šukurica, dva mandata. Mjesto zajednice Potkreci čine, prostire se od Kisele voda, mosta Kisele vode, sve do Sutivana, kuće Škurica, Njegneski most, Strojtenički most, uz potok, Jela, Rusulja, Šljepašnica i to veže te zajednice. Znači, dosta je ipak naselja? Da. Koliko je stanovnika? Stanovnika, mislim da je Potkreci broji iz nekih posljednjih popisa, 2014. godine i 15. broji blizu 2000 stanovnika. Znači, relativno mlada mjesna zajednica, evo kažete 2007. znači nešto više od decenije, tačnije 12 godina, kako postoji, od kada ste vi na čelu mjesne zajednice? Nakon isteka dva mandata prethodnog predsjednika mjesne zajednice, dolazi do zbora građana, 2012. godine biramo savjet mjesne zajednice, članova 7, iz tih 7 članova izabran sam za predsjednika mjesne zajednice. Kako smo 4 godine radili to, nakon 4 godine reizabran sam ponovo za predsjednika mjesne zajednice. Da, očigledno da su stanovnici mjesne zajednice zadovoljni onim što ste vi na čelu, naravno, na čelu savjeta i sa ostalim ljudima koji čine taj savjet učinili na kvalitetu života stanovnika. A da li ste vi lično zadovoljni onim što je odrađeno za vašeg mandata i brigom lokalne zajednice za mjesnu zajednicu? Pretpostavljam da je dosta učinjeno, a je li ipak učinjeno onoliko koliko ste vi smatrali da je trebalo da se učini? Kako kažu, uvijek može više. Uvijek može bolje. Naravno da sam zadovoljan prethodnih godina, šta smo postigli. Postigli smo infrastrukturu. Hoću samo da istaknem da svaki zahtjev našeg mjesne zajednice, izašli smo u susret. Ovom prilikom želim da se zahvalim lokalnoj samoupravi na razumijevanju. Od 247 zahtjeva koji smo imali za mog mandata, bilježimo cirku 99% zahtjeva. Prepoznali su, lokalna samouprava, prepoznali su problematiku i riješeni su. Znači, vi osluškujete puls vaših mještana, u stvari stanovnika Potkreca i sela i naselja koja gravitiraju u tom mjesnom centru, a opet zadovoljni ste i kako lokalna zajednica reaguje na te vaše zahtjeve da se izađe u susret, dakle, stanovnicima. Pa šta je to na što ste najponosniji? Da li je u pitanju komunalna infrastruktura, putna mreža, vodovodi, elektromreže? Šta je to čime ste vi na što ste najponosniji? Ja sam poznat kao kritičar kad nešto nije dobro, a naravno i želim da pohvalim kad je nešto dobro. Kad treba pohvaliti, svakako. Da, kad treba pohvaliti,
kao što sam rekao, naišli smo na jedno ogromno razumijevanje kako prethodno gradonačelnika Aleksandra Žurića, tako i sadašnje Petra Smolovića, tako da po meni da imamo izuzetnu saradnju sa lokalnom samopravom, ali uvijek postoji da može više. Znači da ste zadovoljni, evo da počnemo redom od putne mreže? Što se tiče putne infrastrukture, tu prednjačimo što se tiče nasipa puteva, mislim, zatekli smo u nekom lošijem stanju, što sam i prihvatio da budem predsjednik mjesne zajednice, ne bi prihvatio ako ne mogu nešto da od sebe doprinesem. A što se tiče nasipa puteva, to smo, kao što sam rekao, 99% sve riješili, svaki mogući zahtjev. Mjesna zajednica Podkrajci relativno geografski ravnica, poljoprivredno zemljište. Što se tiče, ima tu dijelova put Rosulje, tu ljudi imaju imanja, to redovno održavamo puteve. Ima li asfalta do svakog nasipa? Evo, ako asfalt, što se tiče mjesne zajednice Podkrajci, asfalt ima Gornje Selo komplet do Malog Potoka, kao prestreke do malo isto drugi potok, kroz cijelo naselje, staro naselje mjesne Podkrajaca, Tehnogas, tako da to su putevi koji urade asfalt. Želim da istaknem i ovom prilikom da smo i ove godine uspjeli da u saradnji, naravno sa lokalnom samoupravom i volju kompanije BMAX, da postignemo neki 2 km asfalta u našoj mjesnoj zajednici. Tako da smo uradili neke bočne ulice i tako. Je li ostalo nešto što vam je prioritet i što još treba da se odrazi u narednom periodu kada govorimo o putevima i putne mreže na području mjesne zajednice? Naravno, kao svake godine savjet zasjeda i odredimo prioritete šta je u našoj mjesnoj zajednici. Želim da istaknem ovom prilikom da imam izuzetno saradnju sa svojim savjetom mjesne zajednice. Znači, izuzetnu saradnju koji se dogovaramo na jedan kvalitetan, odgovoran način, jer predstavljamo te mještane. Što se tiče puteva, naravno da imamo planu za 2020. godinu, da imamo i dalje nasipe puteva, da imamo planu asfaltiranje puteva. Taj dio jedan je ostao tih, da kažem, glavnih puteva koji spaja Donje Selo i sa romskim naseljem, to jest Stojtonički most. Taj dio je prioritetan i nadam se da ćemo u 2020. godini završiti to. Je li inače asfalt na ovim putevima na kojima postoji kvalitetan ili očuvan ili pak treba tu onako stalno da se ulaže? Pa kao što sam pomenuo, dionice asfalta Gornje Selo prestreke kroz centar Podkrajaca, postoji uvijek, svake godine postoji krpljenje ulica, što tu isto sekretarija stambeno komunalne poslove i saobraćaj uvijek na jedan kvalitetan način odazovu se i tako da jednijem zahtjeva našim, tako da uvijek nađu razumijevanje da to riješim. Tako da svake godine ima da se nešto još poradi. Jeste li zadovoljni snabdjevanjem električnom energijom na području naselja? Evo, stalno svakodnevno smo skoro u prilici da informišemo slušalce da će bez struje između ostalih sela ostati i Podkrajci. Kakva je situacija sa elektromrežom, sa elektroenergetskim objektima? Što se tiče snabdijevanja, imamo jedan vid problematike. Sad
problematika bude i opravdana u jednom pogledu. Iza nas stoji ipak ogroman projekat koji mještani svi mi moramo da istrajemo i istrpimo, ali dobijamo nešto mnogo bolje. A šta je u pitanju? Šta se radi? Radi se u Gubavču, radi se trafostanica i onda dođe do čestih isključenja. Svi znamo da je u ogromnom jeku realizacija Đalovića pećine, žičara i to, i onda dolazi do isključenja. Kad smo već oko električne energije, ja kao predsjednik mjesne zajednice imao sam dosta negodovanja i prijava strane mještana. Obratio sam se jednom dopisu CEDIS-u, Podgorici, glavnom Zoranu Đukanoviću, direktoru, što sam izašao. Primijetili smo problematiku jer ranije je bilo po jedan dan isključenje tokom nedelje. Oni su radi ishitrenosti da bi završili što prije poslove, oni su došlo je do isključenja dva puta nedeljno, što je to stvarno izašlo negodovanje velikih mještana, što ima ogroman broj privrednika, preduzeća. Trpite štetu, znači da. Trpimo ogromnu štetu, škole, recimo osnovna škola Sutivan, Gubavač, područno odjeljenje, osnovna škola Njegnjevo, Pavle Žižić u Njegnjevu, što dodatno pravila se šteta smanjenjem časova, to isto je djeci, i naravno da nije uslovno čim je hladno, pogotovo sad u ovim zimskim danima, tako da smo reagovali. Mislite, dva dana uzastopno je bilo, neprekidno ste bili, znači, bez napajanja? Dva dana u nedelju, tipa utorkom i petkom, što smo stvarno bili, negodovali smo to, obratili smo se CEDIS-u, naišli na jedno razumijevanje, do nove godine, što se tiče mjesne zajednice Potkrajci, ide isključenje, tako da u ovoj 2020. godini nadamo se da neće biti isključenja. Ali ćete zato dobiti kvalitetan elektroenergetski objekat, kvalitetno napajanje strujom, stabilno napajanje, i dakle isplatilo se što ste eto malo bili bez struje, ali dugoročnije se dakle isplatilo. Kakva je situacija sa vodosnabdijevanjem? Da li su Potkrajci priključeni na gradski vodovod ili ipak imate privatne izvore, individualne izvore, vodoizvorišta i bazene? Što se tiče vodosnabdijevanja, jeste Potkrajci priključeno na gradsku vodu i to je urađeno, mislim, prije 25 godina. S obzirom da su stavljene azbestne cijevi malih kapaciteta, malog promjera, kao što znamo, već vidimo da se iz dana u dan kuće prave i postavljamo mnogobrojnije stanovništvo. Dolazi do problema vodosnabdijevanja i naravno i tu imamo zahtjeve mještana. Što sam ja ubijeđen da ćemo tu problematiku brzo riješiti, ako ne u ovoj i u narednoj godini, jer projektom, izgradnjom regionalnog puta koji spaja Ribarevine do Brakovo, očivici smo da je stiglo se već do semafora u Rakonjama, tako da treba i taj potez od Volije, od Lukove pumpe do Brakove. U toj rekonstrukciji puta i to ide sasvim novi vod i pojačanje vodosnabdijevanja. Znači, lijepi dani vam prestoje, kvalitetno napajanje strujom, kvalitetno vodosnabdijevanje. Imate li još nekih problema što ćete u narednom periodu, što je izvjesno, dakle, da komunalnih problema, koje ćete u narednom periodu da prevaziđete i što će biti za vas? Pa, kao što sam rekao, problema
dok smo živi, bit će uvijek, ali nadam se da jednim pristupom problemu, da nikad nisam rekao da ne možemo, uvijek može se riješi i dogovorom da se sve riješi. Imamo recimo, imamo problem brza vožnja kroz naše naselje, Potkrajci, što sam imao par sastanaka sa predstavnicima uprave policije, što smo nešli neke dogovore i kako dalje sankcionisati te... Da, kako sankcionisati i kako riješiti taj problem, da. To je činjenica zaista da je veliki broj pješaka kroz to naselje, prije svega djece, možda eto dovoljno je mala nepažnja i da nažalost neko postrada. S obzirom da naša djeca putuju u školu u Njegnjevu, ima pješačka staza koja je urađena i djeca idu to pješačkom stazom do škole i znači moramo svi da poradimo na tome da bi se ta brza vožnja sankcionisala. Šta su vam rekli u policiji? Na koji način će oni to da riješe? Da li možda da postave neke svjetlosne usporivače brzine kao što pokazivače brzine kao što ima recimo u drugim naseljima na području naše opštine ili na koji način, ležeće policajce, postavljaju ležeće policajce, da li moguće na taj način da se malo uspori kroz naselje vožnja? Kao što sam rekao, zadovoljan sam tom sastanku sa predstavnicima policije, ležeći policajac, nažalost, nije ovaj izvodljiv na regionalnom putu, jest izvodljiv na ove neke puteve kroz naselje i to, ali ovo je put koji povezuje, znači, Beograda, koji povezuje, tako da smo dali neke predloge, što sam ja insistirao lično da što više saobraćajni policajci budu na tom dijelu, da što više prolaze kroz naselje kako bi to ne stali na kraj. I naravno da sam predlagao da neki semafori, nešto, signalizacija nekada se, da bi taj problem riješio. Je li bilo recimo slučajeva saobraćajnih udesa, možda smrtnih slučajeva ili tako? Da, uvijek se dešava iz razloga toga što učesnici u saobraćaju ne usklade vožnju, ograničenje brzine 50, da. Ograničenje, vozi se mnogo, mnogo brže i iz tog razloga bude saobraćaj nezgodan. Pa evo, kroz naselje Pruška također postoje i ležeći policajci i postoje svjetlosna signalizacija, znači na način nešto slično da se uradi i kod vas. Izgradili ste mostove na području mjesne zajednice, ponosni ste na to? Naravno, kako ne bili ponosni, izgraditi jedan most koji povezuje dvije mjesne zajednice. Koju konkretno? Vašu i mjesna zajednica Njegnjevo i mjesna zajednica Potkrajci. Naša djeca i mi isti učili smo školu u Njegnjevo, Pavle Žižić Njegnjevo. Naišli smo na razumijevanje lokalne samouprave i vlade Crne Gore. Tako da smo uputili, inicijatori smo tog projekta, tako da smo se obratili u saradnji sa mjestodajnici Njegnjevo i prepoznali su tu problematiku. Bio je stari most koji je hvalila daska ili baš smo imali bojazan za djecu kad idu u školu svakodnevno. Tako da premijer je obećao, premijer je ispunio svoje obećanje u vrlo kratkom roku i tako. Kako ste most dobili? Sad pretpostavljam da je betonski ili tako? Dobili smo, mislim, najljepši most u našoj opštini Bijelo Polje, betonski most koji povezuje sa tim lukovima i to, izvanredan most, kao što i znate. Znači bezbjedan za svu tu djecu koja svakodnevno... Je li samo pješački most u pitanju ili ipak predviđen je i za saobraćaj, za kretanje automobila? Samo je predviđen pješački most iz razloga to i tu smo imali
dvoumice kad smo planirali iz razloga toga što jedan most povezuje u Strojtanici, mjesto da je potkrajac Strojtanica, drugi most je u Gubavču, tako da smo došli do tih zaključaka da nema potrebe i ugrozili bi samim tim da je most za automobile, samim tim bi ugrozili i bezbjednost đaka. Je li vam potreban još jedan most, recimo, na području mjesne zajednice? Ne, nije. U početku ste negdje pomenuli Rome. Jesu li oni, ili jako nisu, ne pripadaju mjesne zajednice Podbrice, tako? Ali kako je, kakav je suživot sa njima? Iz iskustva, mnogo dobru saradnju imamo sa romskom populacijom, to je saradnju. Gledamo na svaki korak kako možemo da tim ljudima izađemo u susret i pomognemo. Kako savjet mjesne zajednice, tako lokalna samouprava, izvanrednu saradnju sa njima imamo. Nailazimo na jedno razumijevanje, kako bi rekao, što im obećamo, naravno to se ispuni. Sad imamo jedan projekat, lokalna samouprava i organizacija Help iz Njemačke, koji će se urediti neke četiri lamele, obezbijediti se stambeno pitanje jednog dijela Roma. Tako da uvijek smo u saradnji sa njima, ovom prilikom želim da se zahvalim njima i dobro bi bilo da uvijek te Rome na neki način prihvate svi, kao što ih prihvata mjesna zajednica Podkrajci, i uvijek da ih izvučemo iz tih njihovih nekih života i da ih uključimo u javni život. Da, kao što znamo da je prva Romkinja zaposlena u našoj lokalnoj upravi i to je stvarno za jednu pohvalu što smo... Dosta i nevladinih organizacija, dakle ima i sportski klub, tako da polako, možda ne baš onim intenzitetom, ali se polako uključuju u život zajednice. Koliko je Roma na području Podkrajca? Pa Roma ima nekih 50 kuća, što se tiče mjesne zajednice Podkrajca. 50 kuća, računajući najmanje da ima u jednoj kući možda 4. Pa, 4 člana. Tako da ima od 150. A koliko će njih dobiti krov nad glavom? Koliko će biti predviđeno stanova u tim lamelama? Prvi projekat je 4 lamene, to je 4 stana, znači, kao što smo pomenuli, većinom su oni obezbijeđeni na kakav bilo način, oni obezbijeđeni su, ali ovo idemo sa tim da se obezbijedi kvalitetni život za Rome. Kako ćete napraviti selekciju? Prioritet, kome ćete stan, jeste li već razmišljali o tome ili ćete to ostaviti za kasnije, kad već bude izvjesno useljenje? Pa nismo razmišljali, naravno, da će se napraviti komisija koja će odrediti ispravno i najugroženijim rodnim problemima da djeći. Koji su njihove još potrebe, osim krova nad glavom? Prvo ja mogu da kažem, obraćanjem kroz mjesnu zajednicu, obratili su se zahtjevom da su im potrebni policajci ležeći, što smo iste u brzom roku regulisali, obraćali su se, znači kontejnere smo im postavili u tom dijelu naselja, tako da sve što je potrebno, tu smo raspoložni, kao i mjesna zajednica, naravno i lokalna samouprava. Znači i oni imaju isti problem što se tiče bezbjednosti u saobraćaju kao i vi. To je na nivou cijele mjesne zajednice, očigledno da je problem. S obzirom da se oni nalaze pored mosta na Strojtanici i taj dio puta povezuje mjesnu zajednicu Podkrajce, mjesnu zajednicu Strojtanica Njignjevo, praktički i Bistrica ide se za Bistricu i tu dolazi do povećanja
saobraćaja i tako da smo morali da reagujemo sa ležećim policajcima. Čemu delo kažete da je dosta učinjeno na području mjesne zajednice i nasilja koja gravitiraju toj mjesnoj zajednici? Zadovoljni ste li da uvijek može još i da ima još dosta toga da se uradi? Što ćete u ovoj 2020. dostaviti lokalnoj upravi i kandidovati kao neki vaš prioritet kada je u pitanju program javnih radova? Mjesna zajednica kao prioritet postavljamo prioritet mjesni centar koji... Mislite, kako mislite mjesni centar, je li izgradnju možda prostorija za objekte jednu koju će koristiti? Da, mjesni centar. Planiramo da izgradimo jedan mjesni centar u kojem će se obavljati te djelatnosti mjesne zajednice kao i recimo ambulanta jedna i tako za neki vrtić, neki klub penzionera, kao i tako, to smo zamislili i to smo kandidovali lokalnoj samoupravi. To je kao prioritetan jer moramo se sastajati, družiti. Da, očigledno da biste kroz ovaj jedan objekat riješili mnogo tih nekih pitanja važnih i pitanja i dječjeg vrtića i ambulante i druženje, i to je također važno da se okupljate, da malo se razonodite, da se družite. I imate li obećanje, imate li vi već neki objekat, postojeći li iznova treba da gradite? Nemamo, mislim da kad nema kancelarije u privatno vlasništvu, nemamo trenutno, kao što sam istakao, to nam je jedan veći problem koji smo naišli na razumijevanje i od prethodnog gradonačelnika Žurića i sadašnji gradonačelnik Smolović. Dogovaramo se i sad potrebno je samo da iznađemo zemljište. Jer mislim da je Spotkrajci nema baš državno zemljište što bi mogli da iskoristimo na adekvatnu lokaciju. Da, a kad je u pitanju ipak privatno zemljište, uvijek ima tih nekih problema i nerješenih imovinskih odnosa, tako da nekad to zna da odgodi i uspori situaciju izgradnje nekih objekata. Potraje. Već sam to od prvog mog dana, kako sam ušao u mjesnu zajednicu, bavio se tim pitanjem. Nažalost, to još nismo, kao što ste rekli, uvijek se desi. Sad, taman smo se sve dogovorili i sve riješili, ali ispane neki mali problem. Moram da istaknem da postoji volja i lokalne samouprave i nas iz mjesne zajednice, tako da mislim da ćemo da riješimo taj problem. Postoji samo lokacija, a drugo već, znači, imamo obećanje od lokalne samouprave za izgradnju isto. To je važno kad postoji volja i oni koji će da finansiraju, a i oni koji će da ustupe eto možda neku svoju parcelu za potrebe mjesne zajednice. Ima još nešto što vam je također prioritet? Šta smo još dali prioritet, asfaltiranje još ulica koje sam naveo, od Donjeg Sela upravo do Roma, kao smo rekli. I asfaltiranje, nastavit ćemo asfaltiranje bočnih ulica, kako bude to, kako budemo u mogućnosti. Moram da istaknem još jedan problem, razgraničenje ulica postojećih. Tu imamo sad, jer s obzirom da iz godine u godinu povećanje saobraćaja se povećava i uvijek sad dođemo, naiđemo u ulicu i ne može da se razminu dva auta. Tako da i to moramo da riješimo, da prezentovali smo lokalnoj samoupravi i moramo, dosta ljudi ima što je možda suzilo taj put, da se to reguliše. Nezakonito prisvojen. Ko je zakonito, naravno da nećemo, ali to moramo da uđemo u razgraničenje puteva i napravi problem. Kako u prestrekama, tako na potezu od skretanja prema Tehnogasu. Tu dolazimo baš do velike problema da se auto razvijemo.
Nadamo se da ćete riješiti te probleme u ovoj godini. Biće prilike da razgovaramo. Vi ste prvi put u našem studiju, u ovom serijalu o mjesnim zajednicama, ali svakako nećete biti posljednji. Hvala vam što ste bili gost u emisiji o mjesnim zajednicama, gospodine Omeroviću. Hvala vama i ovom prilikom želim da iskoristim da svim građanima čestitam novu godinu i predstojeće praznike i pamet i strpljenja i idemo dalje. Da, hvala u ime svih građana još jednom. Poštovani slušalci, posjećam vas da je gost u emisiji o mjesnim zajednicama bio gospodin Dževad Omerović, predsjednik mjesne zajednice. Potkreći emisiju tonski je realizovao Zoran Rakočević, video i foto Vladimir Jelić, moj ime Tanja Dangubić. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje na našem talasima.